Prvo, korona. Tada se samo pričalo o koroni, a sad već jesmo neko vrijeme u tome i tu su najveće organizacijski problemi i najveće razlike zbog obaveza testiranja, COVID potvrda i svega što to nosi. Ostalo, naravno, mi radimo svaki put da izgleda bolje, što znači, to smo već više puta ispomenuli, bit će nova scenografija, augmented reality ili proširena stvarnost, možda još neka iznenađenja ko neki voditelji i tako to, nešto moramo ostaviti skriveno i za neke dane pred Opatiju i za samu Opatiju. Pa ja mislim da je dobra odluka da smo ove godine išli sa ždrijebom u živo. Čini mi se da fanovi to već godinama traže. Bilo je nekih prigovora i samih izvođača, pa zašto ne? A puštanje pjesama, a moj stav je već i prije bio da Eurosong se bazira na tome da svi znamo pjesme unaprijed i nikad nije bilo nikakve, recimo, štete za sam Eurosong, za gledanost ili za produkciju. Pa evo, taj iskorak smo sad i mi napravili i vjerujemo da će to biti zapravo uspješna stvar i da će ljudi biti zadovoljni i ne vidim nikakav problem da 10 dana ranije neko čuje pjesmu. Pa ja mislim da to prvo je nekakva tradicija, drugo, na Dori su nastupali svi najveći naši glazbenici, pa čak i pokojni Oliver. I mislim da, bez obzira što Dora i kao i Eurosong promijenila neke svoje karakteristike s godinama, što je normalno, da još uvijek je to festival koji, ako ništa, barem stvara neka nova imena koja, na primjer, ko Albina, u idućoj godini ili idućim godinama čak imaju i neki utjecaj na našu scenu. Nakon Dore hvatamo se odmah Eurosonga. Naime, Eurosong već paralelno šalje svoje zahtjeve. Bilo je sad neki dan i žiriranje, to jest izvlačenje redoslijeda gdje nastupamo. Dakle, opet smo u prvom polufinalu. Nikako da dođemo do tog drugog. Što znači, za cijelu ekipu Dore odmah krećemo dalje, naročito ovaj dio koji je i u Eurosongu. Počinjemo, dakle, dogovarati elemente nastupa našeg izvođača na Eurosongu u skladu sa zahtjevima Raija, to jest broadcastera koji će ove godine raditi Eurosong. Moram reći, prvi put sam na Dori surađivao kao glazbeni suradnik 1995. a Doru sam urađivao i 2007. 8. 9. 20. a do onih svih godina prije sam bio ili glazbeni urednik ili nešto u urednik glasanja ili tako nešto u samoj Dori, tako da s Dorom sam i u Dori od 95. Pa sad to ne znam, to je, tu uvijek ima podijeljenih mišljenja. Neki misle da je bolje na hrvatskom zato jer to je naš jezik, pa s time pokazujemo svoje prednosti, a engleski je kao svima razumljiv. Ja mislim da je stvar samo pjesme. Pjesma ili dobra, ima priču ili nema. Možete ju iznijeti i na engleskom i na hrvatskom. Pobjeđivali su ljudi na engleskom, pobjeđivali su ljudi na svojim materinjim jezicima. Dakle, igra jedno i drugo. Pjesma je bitna.